Pozdrav iz GV-a. Šta je GV? GV vam je mjesni odbor Gornje Vrapče. Upravo je održan turnir na kojem su sudjelovala 33 igrača na šahovskom turniru. Veličanstveno. Ono što je interesantno za GV, sa duplo V, je da je GV nepokoreni mjesni odbor. Ovdje nije bila niti jedna kandidacijska lista od Možemo, niti će ikada biti. Jer je ovo GV. Pozdrav iz GV-a. Dobar dan. Bok sused, gdje je kosilica ona? Bok. Štovani gospodin Prijatelji, bok. Dobar dan. Bok, dobar tek, neću vam se smeke, bok. I u ime kandidata za gradonačelnika, gospodina Ivice Lovrića, sve vas pozdravljam. I evo ga, turnir je gotov, i tako? Ali zato klopa nije gotova, odnosno tek smo počeli, želim vam dobar tek svima. Pozdrav iz GV-a.